U našim krajevima zimske radosti nezamislive su bez snijega. Što sam radostan. Ti prekrasni kristalići daju posebnu čar zimskom razdoblju. Prekrasno. Ali prije nego li zabijeli dolove i brijeg, svaka pahuljica snijega nastaje visoko u oblacima. Slobodno nek tamo i ostanu. Ovo je priča o tome kako nastaje snijeg. Visoko u hladnim oblacima, gdje su temperature daleko ispod ništice, vodena para hvata se na sitne čestice prašine. Ta čestica je jezgra pahuljice. Na njoj se vodena para smrzava i formira kristaliće. Oni se granaju i rastu kako se za njih hvata i smrzava sve više okolne pare. Unutar oblaka novonastali kristalići se nošeni vjetrom sudaraju i spajaju. Pahuljica tako raste i poprima jedinstven oblik. S vremenom ona postaje preteška za prkošenje gravitaciji, te krene padati. U tom trenutku njezina sudbina ovisi o toplini zraka ispod oblaka. Ako je zrak topao, ona će se rastopiti u kišnu kap. Ako je zrak hladan, pahuljica će na tlo stići netaknuta, kao snijeg. Oblaci su na velikim visinama hladni kroz cijelu godinu, bila zima ili ljeto. Kako bi pahulja stigla do tla i priuštila nam zimske radosti, potrebni su idealni uvjeti cijelim putem, od oblaka do naših krajeva. Snijeg smo do danas uočili i na drugim tijelima sunčevog sustava. Najspektakularnije zimsko odredište zasigurno je Saturnov mjesec Enkelad. On je prekriven omotačem svježeg snijega debelim nekoliko stotina metara. Zbog odraza sunčeve svjetlosti od čistog snijega, Enkelad ima jednu od najsjajnijih površina u čitavom sunčevom sustavu. Njegova atmosfera je tanka, zamjetna samo u tragovima, pa snijeg ovdje ne nastaje iz oblaka, već iz brojnih gejzira. Kroz procjepe u ledu iz podzemnog oceana izlječu mlazovi vode. Ona se u okolnom svemiru smrzava u sitne kristaliće od kojih neki postaju dijelom Saturnovog prstena, dok drugi padaju na Enkelad kao snijeg. Ovo je mjesto gdje snijeg stvoren u njegovoj nutrini konačno pada iz samog svemira. Nešto drugačiji mehanizam za iste zimske radosti.